Na odjelu pedijatrije Vinkovačke bolnice prati se i liječi i znatan dio djece oboljele od šećerne bolesti. Kako i ovdje potvrđuju liječnici, dijabetes tipa 1 sve je učestali. Nekoliko godina unatrag imamo veću incidenciju. Ranijih godina je bilo nekih do 4 djece godišnje. Prošle godine smo imali 10 novo otkrivenih. Znači povećanje za više od 100%. Da bi se prihvatila ta dijagnoza treba vremena, no često se djeca bolje nose od roditelja. Potrebno je vrijeme da se prihvati dijagnoza, mi roditeljima dajemo priliku da se upoznaju sa bolesti. Djeca to zapravo daleko lakše prihvate jer današnje suvremene tehnologije nam omogućuju da se život djeteta koje ima ovu dijagnozu praktički ne razlikuje od života djeteta bilo kojeg drugog djeteta. Danas postoje razni uređaji koji pomažu u kontroli šećera, razni penovi, nadalje Libre uređaj pa sve do autonomne pumpice, kakva je nedavno ugrađena Maj, a koja sama mjeri i daje inzulin. Sa novom tehnologijom što Maja ima je puno lakše. Prije je bila na penu s kojim se bockala 6 do 7 puta na dan, sada smo na pumpici koju smo postavili ovdje u ovoj bolnici. Zahvaljujem se odmah ovdje u našoj doktorici Heleni Karnaš, koja nam je to omogućila, dala nam preporuku. Puno nam je lakše sa ovom pumpicom koja sama radi. Dozira Maja inzulin kad treba jest, Maja unese ugljikohidrate i pumpica dalje odrađuje sama svoje. I pored svih ovih pomagala, mali pacijenti ipak moraju biti pod redovitim kontrolama u bolnici, da bi se smanjile potrebe za iglama i omogućile kontrole krvi izvađene iz prsta. Županjska udruga zatražila je pomoć od županijske uprave, a doniranim sredstvima nabavljen je i danas uručen uređaj. Bez uređaja kontrole su se znači radile kada je se krv vadila iz vene i nalazi su trajali oko sat vremena, a sada tu iste nalaze možemo dobiti pikanjem iz prsta kroz nekakvih par minuta. Ovim se primjerom pokazalo da je dobro da udruge budu proaktivne i ukažu na potrebe lokalnim vlastima, na kojima je onda da pomognu, istaknuo župan. Skretanjem pozornosti na ovaj problem pomogli smo ispred županije uz stručno vođenje medicinskog tima, ravnatelja i liječnika na pedijatriji. Mislim da smo učinili dobru stvar za naše najmlađe. Pomogli smo najmanjoj mogućoj mjeri. Uvijek smo tu za ovakve situacije i skrenuo bi još jednu pozornost da je djelovanje udruge upravo ovakav smisao, dakle skrenuti pozornost na ono što se događa, gdje postoji potreba. Ravnatelj bolnice potvrdio je učestalost pobola od ovih bolesti i zahvalio angažiranima u nabavci uređaja. Dijabetes postaje jedna epidemija među našom djecom, ne samo dijabetes nego i svi metabolički sindrom kod djece, jer sve više imamo djece koja su nažalost pretila, koja imaju određene probleme, tako da ovaj uređaj svakako će biti iskorišten upravo u tome u dobrom nadzoru, dobroj kvaliteti zdravstvene zaštite i na taj način da pružimo toj djeci koja su nažalost u ranoj dobi obolila od dijabetesa da provedu život u što normalnijem i što zdravijem, da budu praktično jednake kao i s njihovi zdravi kolege. Ovaj uređaj Vinkovačka bolnica do sada nije imala, ali red je došao na njega, kao i da na sve druge načine prate dostupne, modernije i bezbolnije pristupe u kontroli i liječenju šećerne bolesti, posebno na odjelima poput ovih za najmlađe.